Marija, smiješak. A joj, šta me on slikao. Vidi ti to. Sad ti možeš Aha, sad ću ja. ovdje da one sade. Tata. Sad budete na kitnecu svi. Ovo bude u vijestima. Evo, mi moramo kontrolu. Sene, u šumu ne idite radi krpelja. Ne, Svene, po krpelji su ti šta tebi. Ma ima ih svugdje. Ima ih i po travi. Savrebaju. Ej, koliko stavljate u krpu?